Hrvatski suverenisti oformili su svoju organizaciju u Zagrebu. Za predsjednika je izabran Frano Čirko, koji je poručio kako je cilj izgraditi snažnu stranačku infrastrukturu u gradskim četvrtima, ali i raditi na političkom okupljanju desnice uoči sljedećih izbora. Na skupu u Zagrebu okupili su se predstavnici više stranaka s desnog političkog spektra. Među njima su bili predstavnici stranaka koje čine Vukovarsku koaliciju, ali i politički akteri iz Mosta te stranke Jedino Hrvatska. Novo izabrani predsjednik Zagrebačke organizacije Hrvatskih suverenista Frano Čirko poručio je kako stranku u sljedećem razdoblju očekuje jačanje organizacije u gradskim četvrtima. A sljedeći koraci su zapravo, imamo dva glavna cilja. Prvi cilj je da radimo na samima sebi, znači da oformimo jednu ozbiljnu gradsku organizaciju Hrvatskih suverenista. Imamo naše vijećnike po dobrom dijelu mjesnih odbora i gradske četvrti po čitavome gradu i na tom kostoru ćemo raditi čitavu našu organizaciju. Imamo još 3,5 godine do lokalnih izbora, 2,5 do parlamentarnih, dakle dosta smo rano krenuli. I to će biti naš prvi cilj, znači da ojačamo našu stranačku infrastrukturu i da budemo spremni za sljedeće i lokalne i nacionalne izbore. Osim izgradnje stranačke mreže, suverenisti najavljuju i pokušaj političkog povezivanja stranaka na desnici. Drugi cilj je zapravo poruka koju smo danas poslali ovdje, a to je okupljanje hrvatske desnice. Danas su ovdje na našem skupu bili vodeći ljudi gotovo svih stranaka sa zagrebačke desnice, dakle predvodnici stranaka Vukovarske koalicije koji čine Hrvatski suverenisti, Domino, Hrvatska stranka prava, Blok za Hrvatsku, Zlatka Hasanbegovića, ali su bili ovdje s nama i pripadnici Mosta i stranke Jedino Hrvatska doktora Tomislava Jonjića. Mislim da je to praktički kompletirana hrvatska desnica u Zagrebu. Ono što gdje mi sebe vidimo kao hrvatske suvereniste, vidimo se kao jednu sponu između raznih suverenističkih desnih opcija. Čirko je pritom govorio i o komunalnim problemima u Zagrebu, poput otpada, pretrpanih kontejnera, pojave štakora u pojedinim kvartovima. Nakon 5 godina vlasti takozvane zelene stranke imamo rezultat koji se vidi po svim ulicama. Smeće po ulicama, pretrpani kontejneri, štakori, najezde štakora, evo kod mene u Španskoj neki dan je bilo na naslovnicama svih medija, najezda štakora, divlje svinje, to je slika i prilika zelene vlasti u Zagrebu. Znači, zatim promet, afere, hipodrom, domovi zdravlja i tako dalje, to su teme kojima ćemo se baviti do lokalnih izbora i koje namjeravamo i riješiti kada, ako Bog da, budemo participirali u vlasti u sljedećem mandatu. Jer nakon 8 godina ove vlasti bit će potrebno Zagrebu jedno veliko, temeljito čišćenje, da ne kažem deratizacija, ne samo u komunalnom, nego i političko-ideološkom smislu. Hrvatski suverenisti najavljuju kako će do lokalnih izbora raditi na širenju organizacije u zagrebačkim četvrtima i povezivanju političkih opcija na desnom spektru.